Portugalci su nas ove godine oduševili kako su se pripremili za Cupid Spoon natjecanje. Bilo je jako neizvjesno koga ćemo proglasiti nacionalnim pobjednikom Portugala. Kao najbolji kuhar u Zagreb nam dolazi Pedro ispred Joya Cafea. Kafea koji nas je oduševio svojom inkluzijom. Dobrodošao! Cupid Spoon natjecanje održali smo i u Portugalu. Razveselilo nas je što je jedan mladi bračni par koji je upravo otvorio 4. restoran koji zapošljava osobe s invaliditetom prepoznao Cupid Spoon natjecanje. Veselimo se njihovom dolasku. Pratite dalje Cupid Spoon natjecanje jer već uskoro smo u sljedećoj državi.